Ja sam generacija 2006-2007. I ja danas blisko surađujem sa Centrom za mirovne studije zbog mog posla. Surađujem s njima kao s organizacijom, surađujem s njima na zagovaračkim pričama i između ostaloga i puno ljudi koji su u Centru za mirovne studije su mi danas i prijatelji. Ja sam trenutačno vodim organizaciju koja se zove Operacija Grad. Mi smo organizacija koja djeluje u području nezavisne kulture i mladih. I mi smo osnovali pogon Zagrebački centar za nezavisnu kulturu i mlade. I to je prvi primjer civilno-javnog partnerstva, odnosno mi smo to osnovali sa Gradom Zagrebom. Tako da je to prvi primjer partnerstva gdje s jedne strane organizacije civilnog društva, a s druge strane jedinica lokalne samouprave zajedno upravljaju jednom ustanovom koja je Zagrebački centar za nezavisnu kulturu i mlade. Ja sam u kulturi već dugi niz godina, ali ja sam prije toga, moj interes su bili mladi i ljudska prava. Ja sam se bavila dosta dugo godina tim područjem, ali sam ja uvijek negdje rubno se bavila nezavisnom kulturom i onda sam nakon dosta godina što sam provela u području mladih odlučila preći u područje kulture. Tako da sam danas tamo, ali prije toga sam vodila mrežu Mladih Hrvatske, koja je krovna organizacija mladih u Hrvatskoj, i bavila sam se ljudskim pravima tako što sam bila trenerica i završila sam Human Rights Education Vijeća Europe i to je bilo nešto što sam baš intenzivno radila i živjela sam u Koferu, jako puno sam putovala i radila edukacije i radionice i to se sad sve malo smirilo i sad sam više u ovom području zagovaranja. Mi smo na Filozofskom, ta neka lagano postratna generacija, uvijek razmišljali u nekim tim smjerovima i gledali, bili smo lagano pogubljeni. I ja sam vidjela plakat za mirovne na faksu i frendica i ja smo doslovce bile kao, ok, to je to. Znači, jer smo fakat dugo pričale o tome šta bismo mogle, kako, fakultet je bilo nešto što nam je bilo jako važno i mi smo bili još ona stara garda faksa prije Bolonje, koja je jako puno promišljala o stvarima, gledala kako drugačije može stvari napraviti, što bi se još moglo napraviti. I to je bila ta neka baš specifična generacija, ono malo postratna. I onda smo skužili mirovne i to je doslovce bio program koji je promijenio moj život. Ja sam imala dosta strasti uvijek u životu, ali sam skužila kad sam upisala mirovne da kao od tog časa ja se ne mogu ničim drugim baviti. To mora biti to. I sad ja nisam tada znala koliko će to dugo trajati, koliko ja se s tim želim baviti. Ja sam još uvijek aktivistkinja, ja sam još uvijek tu. Ali ja sam u tom trenutku shvatila da je aktivizam nešto da je to to. Znači to je doslovce meni otvorilo neka vrata. Ja sam skužila da se ljudi bave time na jedan način koji je užasno transformativan. Dakle, to nije nešto što samo možeš raditi usput. To je nešto što stvarno možeš raditi strukturirano s drugim ljudima i fakat možeš napraviti neku promjenu. Ne? Mirovni studiji kao se sletili u moj život i kao ništa više nije bilo isto, doslovce. Htjela bih reći da nisu više toliko važni jer je društvo puno bolje. Ne znam kako da se izrazim. Voljela bih da nisu toliko važni, ali još uvijek jesu. Centar za mirovne studije još uvijek radi nevjerojatno važne stvari koje niko drugi ne radi. I mislim da su mirovni studiji... Ja sad recimo, da objasnim što mislim o mirovnim studijima. Ja sad trenutno radim sa svojim kolegama na razvoju nekog edukativnog programa i uvijek nam je referentna točka kao mi želimo u našem području napraviti nešto kao što su mirovni studiji. To su referenca koja je toliko ustaljena i toliko je dio našeg konteksta i obrazovnog i aktivističkog, jer to je rasadnik ljudi koji kasnije ostaju. Ali i to je neki obrazovni program koji je bio prvi te vrste koji nama otvorio vrata u te neke dugogodišnje obrazovne neformalne programe koji mogu usmjeriti mlade ljude u to čime se žele baviti ili ako se ne žele baviti, da jednostavno znaju da postoji taj neki drugi tip obrazovanja. Tako da mislim da su mirovni studiji nevjerojatno važni. Mislim da je nevjerojatno važno da i dalje nastave postojati i da jednostavno mladi ljudi ili ljudi bilo kojeg uzrasta zbilja imaju mogućnost sudjelovati na nečemu kao što su mirovni studiji. A Centar za mirovne studije, mislim, to je moja prva organizacija i mislim da su strašno važni i ja ne mogu objektivno to reći, ja njih užasno volim, ali fakat, ok, kad se stavimo ovako sa strane, bez njih bi bilo puno, puno gore i puno, puno teže.